poplave širom Bosne i Hercegovine, aktivirana klizišta, najkritičnije u Krajini, u Bihaću, Bosanskoj Krupi i Sanskom mostu proglašeno stanje prirodne nesreće, u Kostajnici i Novom Gradu izvanredno stanje. Kraljevina Belgija pruža punu potporu evropskom putu naše države, poručeno tijekom službenog posjeta ministrice vanjskih poslova Belgije, potpisan memorandum o razumijevanju i suradnji. Policija Južne Italije zaplijenila 2700 kg kokaina skrivenog u dva kontejnera s bananama iz Ekvadora. Vrijednost oduzetog kokaina više od 800 milijuna eura. Dobroveče, ovo je treći dnevnik federalne televizije. Unsko-Sanski kanton pogodile su obilne kiše i izazvale jake poplave. U 10 bihaćkih naselja poplavljeno je oko 200 objekata i veliki broj poljoprivrednih površina. Zbog toga je u Bihaću večeras proglašeno stanje prirodne nesreće. Ranije danas stanje prirodne nesreće proglašeno je i u Bosanskoj Krupi i Sanskom mostu. Otežavajuća okolnost za ovu općinu je to što se nalazi na 9 rijeka koje se zbog silnih padalina sve više izlijevaju. Najteža situacija je u Sanskom mostu, gdje je proglašeno stanje prirodne nesreće. Služba civilne zaštite je na terenu, a za stanovnike Sanskog mosta ovo nije novo iskustvo. Iako su navikli na poplave, ističu da je situacija uvijek teška. Otišao sam na posao, jutro mogao sam u cipelama ovdje proći. Zovu žena kući, ne znam šta će, kaže voda opet raste velikom brzinom, tako da ne znam, ja i mene to strese i šta ja znam. Nije lako. U naseljima Stari Mejdan, novo naselje iz Dena je najviše kritično, gdje je poplavljeno nekoliko desetaka objekata. Na terenu su i pripadnici civilne zaštite i ostale službe. Voda stoji opet u porastu, imamo sad problem, ja ne bi nabrajao to, duž rijeke, Rječica, Brihez, Majdanuše, sada i Sana i Sanica, tako da zaista cijela općina je sad, veći dio općine je u problema vezano za poplave. Trenutno najveći problem za stanovnike Sanskog mosta je promjenjivo vrijeme, no bez obzira na tešku situaciju i dalje su optimistični. Ono što očekujemo u narednom, u toku danas dana, s obzirom da kiša nažalost još uvijek pada i ono što se može očekivati kroz noć je apsolutan oprez. Ja se zaista na prvom mjestu želim zahvaliti svim onim građanima koji su zajedno sa službama civilne zaštite, našim klubovima ronilačkim i ostalim koji daju svoj doprinos na terenu. Bilo ove dvije noći pripremljaju Sanski most i za onaj najgori, da kažemo, scenarij za koji smo još uvijek uvjereni da se neće ni dogoditi. Na području grada Bihaća trenutno je među kritičnim dijelovima i naselje Pokoj, dok je situacija u Kulen Vakufu bolja nego prethodna dva dana, gdje vodostaj rijeke trenutno u padu. Zbog obilnih padavina, građane i službe civilne zaštite Unsko-Sanskog kantona očekuje još jedna teška i neprospavana noć. U Novom Gradu i Kostajnici proglašeno je izvanredno stanje zbog naglog rasta rijeka i poplava koje su zadesile i ovaj kraj. U Prijedoru i Kozarskoj Dubici nije kritično stanje bez obzira što su rijeke i u ovim gradovima u porastu. Obilne padavine stvorile su brojne probleme stanovnicima Novog Grada. Zoran Jakšić bio je primoran da napusti svoj dom jer je klizište koje se aktiviralo u blizini njegove kuće pomjerilo pomoćni objekat i prijeti urušavanju kuće. Strahuje za svoju bezbjednost. Ja više ne mogu da spavam u svojoj kući. Direktor Republičke civilne zaštite bio ovdje. Rekao mi je da ne smijem spavati tu s obzirom da sam životno ugrožen. Ja spavam po komšiluku. Rijeka Japra u naseljima Suhača i Ćele zaplavila je nekoliko pomoćnih objekata i poljoprivredne usjeve. Voda je bila velika. Bila je u objektima svim, jedino nije u kućama ušla. U Novom Gradu proglašena je vanredna situacija. Zatvoreni su svi otvori na kraju, kako bi se spriječilo prodiranje vode u grad. Vodostaj raste u gornjim tokovima Une i Sane i dežurstvo će biti organizovano cijelu noć, a zbog izlivanja podzemnih voda obustavljena je nastava u osnovnoj školi Sveti Sava. Zajedno s načelnikom, ne samo u Novom Gradu, već i sa gradonačelnikom u Prijedoru, načelnicima u Dubici, Kostajnici, pratimo situaciju, dostavljamo sve ono što Republička uprava u ovakvim situacijama može da im pomogne u pogledu pumpi i sušivača, u pogledu timova,
spremni smo. Ima negdje oko 8 aktivni klizišta. Ono što smo se potrudili da i kada kontaktiramo naše građane, a i predsjednike mjesnih zajednica, da se na standardni broj 121 obavijesti centar, da se sve prijave naših građana evidentiraju, da bi znali u kakvom je stanju, šta je stanje na samom terenu i gdje je sve potrebno intervenisati. U porastu je i Sana u Prijedoru i oko 20 časova vodostaj je iznosio 453 cm. U prekidu je saobraćaj prema Bišćanima. Kada je u pitanju grad Prijedor, znači možemo reći da je jedan dio kuća, odnosno domaćinstava u Bišćanima, odnosno Raškovcu zaplavljen, ali za sada nemamo informacije da je kuća, da je voda ušla u kuće. Da kažem, ovom prilikom je sreća, rijeka Miloševca je, da kažem, u svom koritu i rijeka Miloševca se nije izlila. Iz prijedorskog naselja Ljubija zbog odrona je evakuisana jedna porodica, a paketi pomoći uručeni su porodicama u Bišćanima, čije su kuće poplavljene. U Kozarskoj Dubici na snazi su vanredne mjere odbrane od poplava i nema opasnosti od prodora vode u gradsku zonu. Rijeka Auna se zbog obilnih padalina izlila iz korita i poplavila Hrvatsku Kostajnicu i okolinu. Iz Hrvatskih voda su priopćili kako se maksimalni vodostaj Une u Hrvatskoj Kostajnici, gdje je proglašeno izvanredno stanje i rijeke Kupe u Karlovcu, tek očekuju. Dopredsjednik vlade Hrvatske Tomo Medved izjavio je kako je ovo u posljednjih 9 mjeseci šesta obrana od poplava. Do kraja godine najavljena je izgradnja sustava obrane od poplave. Hrvatski mediji javljaju kako je stanje u Gračacu i Obrovcu nešto bolje, iako je i dalje teško. Što da vam kažem, to je drama, katastrofa. Desila se katastrofa, veliki razmjera. Moglo je još gore biti, ali šta ćemo ono, šta je tu je? Svaki sat raste Una pomalo i u pripravnosti smo, kratko i jasno. Evo. Oko 900 osoba evakuirano iz svojih domova uslijed poplava u Italiji izazvanih obilnim kišama. Najviše evakuiranih je s područja regije Emilija-Romanja. Oko 900 volontera civilne zaštite pomaže u hitnim slučajevima, uključujući i mnoge koji su pristigli iz susjednih regija. Zbog ekstremnih vremenskih prilika je u dijelovima tog područja obustavljen željeznički promet. Kraljevina Belgija pruža punu potporu europskom putu naše države. Poručeno je tijekom službenog posjeta ministrice vanjskih poslova ove zemlje Adje Labib. Tijekom susreta s ministrom vanjskih poslova BiH Elmedinom Konakovićem potpisan je memorandum o razumijevanju i suradnji. Belgijska ministrica sastala se i sa članovima državnog predsjedništva te s predsjedateljicom vijeća ministara. Memorandum o razumijevanju i saradnji definira rad službi za vanjske poslove, vanjsku trgovinu i razvojnu saradnju između Belgije i Bosne i Hercegovine. Poznato je da je evropski put BiH izazovan zbog reformi koje moraju biti ispunjene, ali da je potrebno vanjsku politiku uskladiti sa Evropskom unijom. Zahvalio sam se za podršku našem kandidatskom statusu jer je Belgija bila zagovornik i promotor ideje da se Bosni i Hercegovini dodijeli kandidatski status. Želimo još jednom naglasiti našu podršku evropskim integracijama Bosne i Hercegovine, stoga smo i potpisali memorandum o razumijevanju s ciljem i diplomatske podrške i podrške evropskim integracijama BiH. Sagovornici su saglasni. Odnosi Bosne i Hercegovine i Belgije su na zadovoljavajućem nivou. Tome u prilog govori informacija da će diplomatski ured Belgije u Sarajevu uskoro postati ambasada Belgije. Vrlo je važno da se nastavi rad na političkoj reformi, na reformi pravosuđa. Također, čestitamo vam što štitite LGBT populaciju. A nakon sastanka sa šefom diplomatije naše zemlje, ministrica Belgije se sastala i sa članovima predsjedništva BiH, te sa predsjedavajućom vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjanom Krišto. Potvrđeno je da su bilateralni odnosi dobri i bez otvorenih pitanja, što predstavlja dobru osnovu za daljnje jačanje saradnje u svim oblastima. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović je i formalno pokrenuo proceduru za razrješenje veleposlanika Bosne i Hercegovine u Maleziji Senaida Memića, koji je osumnjičen za zloupotrebu položaja ili ovlasti dok je bio na funkciji općinskog načelnika Ilidže. Bećirović je zatražio da se žurno zakaže izvanredna sjednica predsjedništva na kojoj bi istodobno bio imenovan i novi veleposlanik. Bećirović je za to mjesto nominirao Edina Jahića.
Pred žalbenim odjelom suda BiH održan je predpretres u slučaju Zijed Mutap i drugi. Tužiteljstvo je iznijelo zahtjev za saslušanje tri vještaka i još jednog svjedoka, neurokirurga Kemala Dizdarevića. Njegovo svjedočenje važno je zbog točke optužnice koja se odnosi na nepostojanje amnezije kod optužene Alise Mutap Ramić, pojašnjava obrana obitelji Memić. Upravo s ovim zahtjevom obrana svih optuženih nije bila suglasna. Podsjetimo, prvostupanjskom presudom optuženi Zijad Mutap, Hasan Dupovac, Alisa Mutap Ramić, Josip Barić i Muamer Ožegović oslobođeni su optužbi za kaznena djela, organizirani kriminal, prikrivanje i fingiranje dokaza, davanje lažnih iskaza te zloupotreba položaja radi prikrivanja stvarnih uzroka smrti Dženana Memića. Glavni pretres zakazan je za 29. svibnja, kada će se žalbeno vijeće izjasniti o zahtjevima tužiteljstva. Pa tužioc je to lijepo obrazložio da preslušamo ove vještake, a da svjedoči dr. Kemal Dizdarević i da stavimo tačku na tu amneziju koje nikad nije ni bilo. Da završimo sa lažima Alise Mutap i sa njenom amnezijom. Vidite koliko se boje svjedočenja doktora Kemala Dizdarevića. Koliko im je stalo samo da on ne svjedoče. Alisa Mutap je bila s mojim djetetom rame uz rame tu noć u aleji. I najstrašnije što su gledali dok Dženan umire, dok izdiše, oni su namještali uviđaj. Da je vrh vlasti umješan u zataškavanje ubistva Dženana Memića, na osnovu ovih par činjenica to i sami možete zaključiti. Dakle, ako ne izuzmete telefone, a desilo se ubistvo, ako snimke video nadzora brišete za 4 ili 5 dana, a ostale izuzimate nakon mjesec i pol ili dva, ako niste obavili razgovor sa doktorom koji je operisao Dženana Memića, a tužioci ga nikad nisu saslušali, a on je tu noć rekao: ljudi, ne budite smiješni, ovo ne može biti, i nije saobraćajna nesreća. Prema tome, Dženanovo ubistvo je kriminal kojim se bavilo tužilaštvo, a to je, mogu reći, i opasnije od onog kriminala kojim se bave ubice. Ravnateljica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, Sebija Izetbegović, dobila je otkaz na Medicinskom fakultetu, potvrdio je za federalnu televiziju rektor Univerziteta u Sarajevu Rifat Škrijelj. Sebiji Izetbegović je ranije oduzeto zvanje magistra i doktora znanosti. Esad Oruč iz odvjetničkog tima Sebije Izetbegović potvrdio nam je kako Izetbegović kao ni njen tim nisu dobili rješenje o otkazu. Dodaje da je otkaz nezakonit jer prema privremenoj mjeri koju je donio sud ne može se odlučivati o akademskim zvanjima i radno-pravnom statusu Izetbegović sve do idućeg ročišta koje je zakazano za 6. lipnja. Njemački sud osudio je petoricu muškaraca zbog krađe dijamanata iz 18. stoljeća vrijednih više od 100 milijuna eura iz muzeja u Dresdenu 2019. godine. Osuđeni su na zatvorske kazne između 4 godine i 4 mjeseca i 6 godina i 3 mjeseca. Jedan optužen je oslobođen. Državni sud u Dresdenu presudio je da su petorica muškaraca u dobi od 24 do 29 godina odgovorni za provalu u muzej Zeleni trezor u istočnom njemačkom gradu 25. studenog 2019. godine i krađu 21 komada nakita koji je sadržavao više od 4300 dijamanata s ukupnom osiguranom vrijednošću od najmanje 113,8 milijuna eura. Postignut je sporazum o priznanju krivnje nakon što je većina ukradenih dragulja i vraćena. Bez sporazuma ne bi bilo povratka nakita, barem ne u skorije vrijeme. Također je postalo jasno da agencije za provedbu zakona nisu imale predstavu gdje bi nakit mogao biti, tako da bi bilo malo vjerovatno da bi nakit ikada bio vraćen. Policija Južne Italije priopćila je da je zaplijenila 2700 kg kokaina visoke čistoće skrivenog u dva rashladna kontejnera koji su bili isporučeni iz Ekvadora. Kokain pronađen u kalabrijskoj luci Gioia Tauro bio je vrijedan više od 800 milijuna eura. Odredište pošiljke je bila Armenija preko crnomorske luke Batumi u Gruziji. Droga je otkrivena u kontejnerima od 12 metara zahvaljujući specijaliziranim skenerima i uz pomoć psa tragača. Kalabrija je inače dom na Dragante koja je istisnula sicilijansku Cosa Nostru kao najmoćniju talijansku mafijašu organizaciju i igra središnju ulogu u trgovini drogom. Prvi put u finalu nogometnog kupa naše zemlje sutra igraju mostarski rivali. Nakon osvojene titule Zrinski želi do prve dvostruke krune u klubskoj povijesti. Veleš pak obranom prošlogodišnjeg trofeja osigurava treći uzastopni izlazak u Europu. Oba kluba su večeras isprobala teren Bilinog polja u Zenici gdje će se igrati utakmica.
U mostarskom derbiju koji će se odigrati na Bilinom polju ulog za obje strane je veliki. Zrinski koji ove godine uz potpunu dominaciju u domaćem prvenstvu igra u izvrsnoj formi, jurišat će do prve duple krune u svojoj historiji. U ovoj utakmici favorita nema. Jednostavno to je gradski derbi, utakmice su tu uvijek po pola bez obzira na trenutno stanje forme, eventualne neke ozljede, jednostavno u toj utakmici favorit ne postoji, ne samo ovdje u Mostaru nego nigdje na svijetu. Tako da evo kažem, utakmica je 50-50, nadam se da će otići na našu stranu. Iako su mostarski plemići dobre igre u prvenstvu krunice, ali titulom prvaka, finale kupa je poseban meč, naročito kada se igra protiv gradskih rivala. Specifična utakmica je za nas, ali mi volimo pritisak. Stvarno, mi tjeramo sebe svaku utakmicu da pobjedimo. Bez obzira, evo, mi smo osvojili prvenstvo, ali želimo pobjediti svaku utakmicu. Sa druge strane, mnogo veći pritisak je na ekipi Veleža koja će se boriti da i ovo ljeto po treći put igra evropske utakmice. Komplikovana situacija u prvenstvu trenutno ne garantira Veležu put za Evropu, pa je kup mnogo realnija šansa. Mi ne možemo obećati da ćemo pobijediti, ali čvrsto vjerujemo ako budemo na jednom optimalnom nivou, a ja vjerujem da hoćemo da se imamo čemu nadati. Mi smo dovoljno motivisani i bez protivnika i bez značaja utakmice i bez kvalitete jer igramo za takav klub koji je veliki klub. Finale kupa prilika je za odbranu titule prošlogodišnjeg pobjednika, ali svakako i kruna dobrih igara. Primarni cilj rođenih da do kraja budu u igri na dva fronta je ostvaren. Više ništa ne ovisi o nama što se tiče lige, moramo da pratimo ostale rezultate, kako će igrati Željezničar, kako će igrati Široki Brijeg, tako da jednostavno sutra nam je ta utakmica mnogo, mnogo bitna. U 43 međusobna duela po broju pobjeda prednjači Zrinski, čak 24 puta bio je uspješniji od gradskih rivala. Velež ima 13 pobjeda na kontu, a 6 mečeva je završeno neriješenim rezultatom. Sutrašnji duel svakako će promijeniti brojke, ali i dat će odgovor ko će pehar namijenjen pobjedniku kupa iz Zenice ponijeti u Mostar. Nakon duge i teške bolesti u 83. godini preminuo je svestrani umjetnik Alija Hafizović Haf. Bio je poznati BH umjetnik i karikaturist te autor brojnih samostalnih izložbi. Pamtit će ga se kao jednog od osnivača i prvog pjevača legendarne grupe Indeksi. Autor je i brojnih tekstova, njegovi stihovi za pjesmu Sarajevo ljubavi moja, koja je objavljena 1976. godine u izvedbi Kemala Montena, postali su svojevrsna himna glavnog grada. Za kraj dnevnika i prognoza vremena, sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno i nestabilno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 9 do 15, dnevna od 14 do 20 stupnjeva. U dnevniku toliko, hvala vam na pažnji, laku noć.